branitelj jeste, ali otkud baš vas u ovom kraju, u ovoj priči? Evo, mene kao hrvatskog branitelja povezuje ovaj kraj zato što sam 92. godine kao pripadnik 136. brigade bio dijelom sudionik ove akcije. Znači, evo, mi smo se nalazili na potezu od Narda do Petrijevaca i imali smo zapovjed da forsiramo rijeku Dravu sa čamcima. Međutim, zapovjed nikad nije došla, a 107. brigada je krenula u akciju i negdje u popodnevnim satima smo čuli kako su prošli, a taj dan smo i mi trpili jake topničke napade gdje smo imali dva poginula moja suborca, znači u mjestu Petrijevci. Evo, ovim danima nas stižu izbori, svi nekako vuku na svoju stranu, sami ste bili branitelji, tad smo svi bili slobodni. Koja je vaša poruka za sve te birače i za važnost te hrvatske slobode? Evo, znači, kao što smo bili složni i zajedno 91. godine, budimo složni i danas, birajmo one najbolje, birajmo one koji su za Hrvatsku i koji će, evo, našu lijepu zemlju uvoditi dalje u budućnost i da nam bude svima bolje, ne samo nama hrvatskim braniteljima, već svim građanima Republike Hrvatske.